Dobar dan, poštovani gledatelji. 13 je stranaka u političkom registru koje u svojem nazivu imaju neki od oblika riječi umirovljenik. Prva je nastala Hrvatska stranka umirovljenika 1996. Sudjelovali su u sastavljanju nekoliko koalicijskih vlada i tako konkretno utjecali na odluke koje su se odnosile na život umirovljeničke populacije i mirovine. Od veljače ove godine jedini zastupnik te stranke u Saboru djeluje kao nezavisni jer je iz stranke izbačen, pa su umirovljenici i službeno bez svojeg predstavnika u zakonodavnom tijelu. Prepoznaju li umirovljenici danas svoje političke predstavnike koji bi bez obzira na političku opciju na vlasti trebali promicati njihove interese i zagovarati konkretna rješenja koja bi podignula umirovljenički standard? O tome danas razgovaramo sa gospodinom Lazarom Grujićem i sa gospodinom Milivojem Špikom iz platforme Umirovljenici zajedno. Gospodo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, kažete da imate način izračune kako poboljšati standard i životni standard umirovljenika prije svega, a to je pitanje svih umirovljeničkih pitanja. Imate nekakav svoj program pa da čujemo na koji način povećati mirovine. Pa evo, može li se to? Da, naravno. Evo, iskoristit ćemo još jednom priliku i objasniti našim gledateljima na koji način mi predlažemo da se mijenja novi način obračuna mirovine. A to ćemo isto tako potkrijepiti jednim dobrim primjerom kako bi mogli svi usporediti kako to izgleda. Dakle, naše temeljno polazište je da bi se po novoj formuli mirovina trebala izračunavati na bazi 75 do 80% neto plaće u posljednjih ili vezanih 10 godina. Dakle, najboljih 10 godina. Kao što je nekad bilo. Kao što je nekada bilo. Tako je. Isto tako, u tom kontekstu predlažemo da se aktualna vrijednost mirovine, a to je za svaku godinu radnog staža, računa ne dosadašnjih 11 eura, već 15, ali to je već bilo prije nekoliko mjeseci, sad se to već pomjerilo sigurno za 2 eura više, ali baratamo u ovom trenutku sa 15 eura da bi javnosti bilo jednostavnije reći. Vrijednost mirovine, znači aktualna vrijednost mirovine za godinu radnog staža. Dakle, broj godina radnog staža puta cijena. Ona je sad znači 11, a vi smatrate da bi mogla doći do 15. Treba biti 15 u startu. Sad je to već i više, ali krenut ćemo od 15. Dakle, to je onaj temeljni način novog izračuna mirovine za sve. Dakle, za sve i to iz razloga što je do sada svakom izmjenom zakona o mirovinskom osiguranju bi se našla neka grupacija koja je novim načinom obračuna bila oštećena, a ne bi se vraćala natrag. Mi sad predlažemo da se to napravi novi izračun za sve. Obzirom da u ovom trenutku imamo na stolu 3 prijedloga, dakle, platforma Umirovljenici zajedno je iznijela svoj prijedlog, upravo sam ga rekao. Isto tako u kombinaciji Sindikat umirovljenika Hrvatske i Matica umirovljenika Hrvatske su iznijeli svoj prijedlog i nedavno je to napravila i Hrvatska stranka umirovljenika. Kad bismo sad implementirali naša 3 prijedloga i to objasnili na primjeru, onda ćemo krenuti od ovog jednog slučaja kad je nekome nakon 41 godine staža i 60, odnosno 65 godina života, osoba je otišla u mirovinu. I to je masovno. Dakle, uglavnom ljudi idu u mirovinu sad u zadnje vrijeme na način da se obračunava po toj razini da su mirovine uglavnom 380 do najviše 450 eura. Mi ćemo uzeti primjer osobe A koja je dobila rješenje nakon 41 godine radnog staža, 400 eura mirovina. To je i dalje ispod linije siromaštva. Apsolutno. Koja je 403 eura, a više od 60% umirovljenika, kojih je 1.200.000 u ovoj zemlji, živi ispod te granice. Sad je već, obzirom na ovo novo polugodišnje, kad bude statistika izašla sa novim podacima, to će već biti 500 eura, će biti linija siromaštva. Ali mi kažemo da idemo sa ovih 400 eura koje je osoba nakon 41 godine radnog staža dobila. To će biti svi ovi koji su štrajkali do jučer, njih čeka otprilike po ovom načinu, po modelu izračuna čeka ih takva mirovina. Ako se primjeni naš prijedlog, dakle ili 75 do 80% neto plaće ili u ovom slučaju što je povoljnije, bilo bi 15 eura, bi bilo po godini staža, onda bi ta mirovina za njih sljedeći mjesec iznosila 615 eura. Dakle, sa 400 eura bi sljedeći mjesec bili na 615 eura. Imamo drugi prijedlog Sindikata i Matice umirovljenika koji su rekli da oni predlažu 10% povećanje i 13. mirovinu. Kad bi se to implementiralo u ovo, oni bi dakle imali 440 eura, bi imali tu mirovinu 10% veću, plus 13. mirovina koja bi bila još otprilike 40 eura. Dakle, njima bi u finalu to bilo negdje oko 480 eura bi bila mjesečna mirovina. I imamo na koncu prijedlog Hrvatske stranke umirovljenika koji su rekli da bi oni kroz naredne 4 godine mirovinu povećali za 10%. Dakle, 10% dijeljeno 4 na godišnjoj razini 2,5%, što znači da bi ovi sa 400 eura po HSU-ovom prijedlogu sljedeći mjesec bi oni imali 410 eura svoju mirovinu. Kad bi to implementirali na godišnjoj razini, dakle ukupno u godinu dana po prijedlogu platforme Umirovljenici zajedno, ta mirovina bi bila
za 5 eura manja od 8.000, dakle 7.995 eura. Po prijedlogu sindikata i Matice bi bila 5.720 i po prijedlogu HSU-a 5.330. I sad gledajte jednu zanimljivost. Dakle, Zašto vas ne podupru tu makar sindikat umirovljenika i Matica umirovljenika? Mi smo tu veoma blizu sa našim prijedlogom oko sindikata i Matice u jednom dijelu gdje oni kažu da traže 10% povećanje i tražu 13. mirovinu. Otprilike je to nekih 20-ak i nešto sitna posto i to se uklapa u ovo naše traženje. Međutim, gdje je tu bitna razlika? Mi nismo za to da se to procentualno poveća svakom. Ne. Dakle, mi kažemo da se poveća masa za mirovine. Dakle, sa sadašnjih 6,5 milijardi. Da ne ide linearno kao sada da svi dobivaju isto, nego ovi koji imaju najmanje da dobiju više. Ovi koji imaju veće mirovine da dobiju manje. Tako je. Dakle, mi radimo kompletno nov izračun koji bi dao kompletnu jednu drugačiju sliku i mi bi sa našim prijedlogom... Jeste li vi do sada imali prilike upoznati nadležne sa tim vašim prijedlogom i kakav ste odgovor dobili? Poslali smo vladi prijedlog, objašnjavali smo ovo u kratkim crtama i ministru Piletiću. Nastavit će se otprilike neki razgovori. Koristimo svaku priliku to pojasniti. Kažem, ovo je dosta slično što predlaže sindikat, međutim mi imamo drugačiji model i rekli smo da najmanja mirovina za 41 godinu staža i 60, odnosno 65 godina starosti ne može biti manja od 615, a sad bi to već bilo stignuto i na 17, odnosno blizu 700 eura. Što bi se u narodu reklo, Bog vas čuo, mada zvuči doista nevjerojatno u ovim Ako budem platforma Umirovljenici zajedno dobije odgovarajuću potporu birača, ovo će sigurno biti implementirano jer ovo je naš temeljni zahtjev, kao i još jedan dodatak, a to je da osoba sa 30 godina radnog staža, neovisno o tome kolika je bila plaća, pa makar bila minimalna, ne može imati mirovinu koja je ispod linije siromaštva. Dakle, to su te dvije linije koje nećemo popuštati, držat ćemo i ima osnova za to. Dobro, zato treba ipak pričekati izbore da vidimo hoćete li vi dobiti tu potporu. A evo, spomenuli ste sindikat umirovljenika, Maticu umirovljenika. Gospodine Grujiću, kako vi surađujete sa Maticom umirovljenika, sindikatom umirovljenika? Znamo da dolazi do poziva umirovljenika na prosvjede u rujnu i nekako mi se čini da nema tu jedinstvenog stava između Matice i sindikata i ostalih ovih i stranaka umirovljeničkih, da je baš jednoglasna potpora za sve to. I evo, zahtjevi koje su oni poslali pred vladu čekaju isto tako odgovore kao što vi čekate te odgovore. Koji je onda vaš konkretan stav oko tih prosvjeda i hoće li oni riješiti probleme? Gledajte, naš stav u prvo suradnji i realizaciji ovih prijedloga koji je gospodin Milivoj Špika sada iznio seže tamo negdje još od 2009. godine, kada smo prvi put pokrenuli Umirovljenici zajedno i išli na izbore 2011. i polučili jedan značajan rezultat. Da bi to sve osigurali, moramo dobiti širu potporu i umirovljenika i drugih političkih stranaka umirovljeničkog predznaka. U tom smislu smo uspjeli u godinu dana zadnjih okupiti 8 umirovljeničkih stranaka pod vodstvom Bloka umirovljenici zajedno, Demokratske stranke umirovljenika iz Siska i Stranke umirovljenika iz Zagreba. I tu su se pridružili još 5 stranaka. Jedna je iz akcije hrvatskih umirovljenika iz Splita, Stranka penzionera iz Siska, Zagrebački umirovljenici, Hrvatska radnička stranka i akcija slavonsko-baranjskih umirovljenika. U tom dijelu, kontekstu, smo mi zajedno sa tim strankama potpisali sporazum, zajedno smo jači, znači programsku suradnju jednu, koju ćemo ostvariti, a sa udrugama Maticom umirovljenika i Sindikatom umirovljenika Hrvatske, dvijim najvećim predstavnicima umirovljeničkih udruga. To je jako osjetljivo pitanje bilo, jer nismo mogli ići direktno političkim suradnjama, već smo morali naći model kako, na koji način možemo surađivati, a da ne povrijedimo i pravnu regulativu koju imaju umirovljeničke udruge i da članstvo bude zadovoljno da radi. I onda smo došli do toga da smo zajednički program napravili, program aktivnosti, jer su i njima i naši problemi jednaki. I onda smo napravili taj program, potpisali smo ga, odnosno ne neka službeno, već smo ga... I iz tog programa smo, kad smo ga napravili, iz tog programa smo izvadili prioritete. I temeljem tih prioriteta dobili smo javnu podršku
Matice umirovljenika. Prostite, surađujete li Hrvatska stranka umirovljenika nije u ovoj platformi? Reći ću vam i tu osvrnut ćemo se tamo, ali mi smo uvijek, što se tiče, da ne ostanem dužan za odgovor, što se tiče Hrvatske stranke umirovljenika, mi smo uvijek otvoreni za suradnju sa njima. U više navrata. Pa i sada ovim putem, jer sada isto i pozivamo da dođu, da sjednemo, da se dogovorimo, jer je to u interesu umirovljenika, a nije u interesu umirovljenika da govore da smo opskurne stranke, da ne ponavljam, ne bih želio ulaziti u polemike, već želimo da zajednički nešto napravimo. A zajednički možemo napraviti. I sad, samo da kažem sad kod toga, da kad smo došli do umirovljeničkih udruga, kad smo našli formulaciju, znači programska suradnja, dobili smo njihovu javnu podršku. Gospođa Jasna Petrović u više navrata to čini i sada neke aktivnosti koje smo imali, jer nije Milivoj mogao ni spomenuti sada, to je za radni staž akademskih građana i za vrijeme studiranja. I tu smo dobili podršku i sada što se tiče prosvjeda umirovljenika, mi smo javno podržali aktivnosti Sindikata umirovljenika Hrvatske i to je hvale vrijedna aktivnost. S tim da mi u prosvjed ulazimo da nismo ni protiv koga, niti protiv jedne političke stranke, ni protiv vlade, jer mi smo interesna stranka. Mi samo ukazujemo na probleme, ukazujemo na siromaštvo, na nepravdu prema umirovljenicima i apeliramo na vladu da počinje rješavati probleme. Evo, gospodine Špika, i prošlo usklađivanje mirovina i ovo koje se najavljuje za jesen prema nekim projekcijama bit će veće od 8%, čak negdje do 8,5% bi trebale rasti mirovine. No evo, usprkos tome, nikako se te mirovine podići iznad te famozne linije siromaštva. Inflacija pojede očito svako povećanje. Kakva su vaša predviđanja? Hoće li i na koji način ta inflacija i dalje utjecati onda na te mirovine? Naravno da hoće. I naravno da je svako usklađenje dobro došlo. Ali svako usklađenje koje se radi na način linearnog povećanja svima za isti postotak stvara samo u nominalnom smislu, stvara samo još veće razlike. Dakle, i nakon ove godine na ovakav način kako se to do sada radilo uz rast mirovina i neto plaća, pa i uz ovo usklađenje, produkt će biti samo još veći broj onih koji će biti ispod linije siromaštva. Da bi se to promijenilo, uz ove prijedloge koje imamo mi, vrlo lako ćemo se, vjerujem, i brzo uskladiti i sa sindikatom i maticom, a vjerujem i da će HSU revidirati ovaj svoj prijedlog jer oni sami vide da to nije realno. I bilo bi jako dobro kad bi se svi okupili, dakle svi ovi kojima su umirovljenici u fokusu, kojima su na prvom mjestu, kojima su ciljana skupina u svakom smislu političkom posebno, da se nađemo i da se dogovorimo na koji način ići prema vladi sa jednim jedinstvenim prijedlogom. Mi apsolutno ne inzistiramo na tome da to bude u 100% dijelu naš prijedlog, ali nećemo pristati ni na to da se broj umirovljenika koji padaju ispod linije siromaštva povećava. Dakle, moramo naći određeni model. On ima. Jedan od tih parametara i tih argumenata koji je na našoj izuzetnoj strani jeste i udio mirovina u BDP-u. Dakle, Hrvatska ima, obzirom na mnoge članice Europske unije, ima jako mali udio mirovina u BDP-u. To je negdje oko 10%. Sa ovim povećanjem koje sad vlada radi sa ovim plaćama, to će biti ispod 10%. A u mnogim članicama Europske unije je on 12, 13, 14 pa i 15%. Dakle, mi kažemo zašto mi ne bismo taj naš udio s ovih 10 povećali recimo na 12,5% i s tim smo dobili točno onaj iznos koji treba da bismo po ovom našem prijedlogu napravili novi izračun za mirovine za sve. Dakle, za sve i sadašnje i buduće. I na taj način preko 80% ovih koji su sada ispod linije siromaštva istog trenutka sa sljedećom mirovinom oni prelaze iznad linije siromaštva i Hrvatska se rješava jednog od najvećih problema. Mislite li vi da ima dovoljno novaca za takve stvari? Da, ima. Pa vidite koliko se milijardi ukrade godišnje. Pa to, nama treba samo jedan mali dijelić toga treba samo. Gospodine Grujiću, spomenuli ste da vaša platforma jeste interesna, da kako takva bi trebala i biti. Međutim, evo, ono što se uvijek govori, vi uvijek budete neka poželjna udavača. Je li bilo nekakvih poziva, ima li nekakvih prijedloga za nekakve moguće prijeizborne koalicije kako biste utjecali na birače, ne možda samo stariju populaciju, nego i na neke druge? Da budem principijelan, ako kažemo da smo interesna stranka, onda moram reći da u tom odgovor prema ovom pitanju što ste dali,
je sljedeći. Svi oni koji smatraju da je ovo što predlažemo prihvatljivo za njih, a to je 615 minimalna mirovina, a to je ukidanje penalizacije, to je i učešće ovo sad što je Miro rekao na 12,5%, su potencijalni pregovarači za buduću koaliciju. Znači, mi ne odbijamo, mi nismo protiv nikoga, niti idemo na izbore protiv bilo koga. Jedino što idemo protiv čega idemo, a to je protiv siromaštva umirovljenika. Je li bilo kakvih kontakata do sada? Mi kontaktiramo sa umirovljeničkim strankama. I te umirovljeničke stranke još uvijek imamo razgovore i dogovore. I na temelju ovog objašnjenja, jer to je u interesu umirovljenika, želimo da budu sa nama. I to, opet ponavljam, i Hrvatska stranka umirovljenika isti taj prijedlog naš ima i poziv. A sa ostalim strankama nismo došli do toga jer donijeli smo odluku i pa i na zadnjem team buildingu koji smo imali u Samoboru 15.7. Mi smo donijeli odluku da idemo samostalno. Jer to je jedino ispravno i u interesu umirovljenika. A u kakvom ste kontaktu i odnosu sa gospodinom Silvanom Hreljom? On je rekao da se više neće kandidirati. On je nezavisni zastupnik sada u Saboru i dalje jedini artikulira konkretne probleme umirovljenika i on je uvijek za pregovore, sjest za stol i ići problem po problem rješavati. Silvano Hrelja je praktično na našem putu. Ili možemo reći kompatibilni smo. Ili vi na njegovom. Kompatibilni smo. I mi, što se tiče Silvana Hrelje, imamo pozitivno mišljenje i podržavamo ga u tom njegovom nastojanju, jer je, ako ništa drugo, sad pod kraj svoje političke karijere, kako on to kaže, ali ja sumnjam da će to tako biti, pokazao odlučnost da pomogne umirovljenicima. Odlučnost je imao i prije, ali njegova jedna ruka danas ima veću težinu nego 3 saborska zastupnika HSU-a nekad su imali. I on je u tom trenutku, političkom trenutku iskoristio. Da, ali uvijek bude tužno da se na račun jedne ruke, ajmo to tako nazvati, ucjene, ide rješavati nekakav krucijalni problem ljudi koji su pošteno zaradili svoje mirovine, a danas mahom žive na rubu siromaštva. Gospodine Špika, kažem, evo, niz je nekih konkretnih problema, pa je tako i konkretan problem, sad je to negdje i više od 16.000 umirovljenika koji su u mirovinu otišli u periodu između 1.1.2021. i 1.1.2023. izgubili su pravo na bonus od 0,15% po mjesecu za dulji rad od 41 godine. Ti ljudi su nekako nepravedno zapostavljeni u sustavu, ali evo i u javnosti. Kako mislite njih zastupati? Mislite li da se taj problem može i mora riješiti? Pa taj problem se trebao riješiti odmah čim je uočena greška prilikom predlaganja izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju, čim ih je netko upozorio da su ispustili ove ljude koji imaju pravo na bonifikaciju sa radnim stažom preko 41 godine. To je trebalo odmah ispraviti. Ja se čudim ministru što jednostavno nije rekao moj grijeh i jednostavno to je ispravio. Ali pored njih, pazite, ovih 16 i nešto više tisuća koje treba ispraviti odmah našim, kaže, još jedno da napomenem, našim izračunom i novim obračunom bi se obuhvatile sve ove nepravde koje su do sada urađene. Imate vi i cijeli niz ljudi koji su išli u prijevremenu mirovinu, pa je neke zakačilo 6,5% penalizacije, neke čak 20% penalizacije. I kako je koga zakačilo, tako tamo ostane. A pored njih, pazite, imamo jednu skupinu koju nikako da je spomenemo, da dođe u fokus tamo, a izuzetno je važna. Vi znate da u Hrvatskoj ima 620.000 osoba sa invaliditetom. Od toga je njih 160.000 koji primaju mirovinu invalidsku. Od tih 160.000 negdje je, čini mi se, 65.000 koji spadaju u mirovine po posebnim propisima. A ovaj ostali dio jednostavno je oštećen. Dakle, imate mirovine po posebnim propisima, misli se na osobe u sudionike Domovinskog rata koji su tu imali invaliditet. Tu su, recimo, prosjek mirovina negdje 880, čini mi se, eura, a za ove civilne, nazovimo tako, nešto 310:1:3. Naše je mišljenje da bi to nekako trebalo približiti, neću reći izjednačiti. Po svemu tome izgleda da bi trebalo napraviti kompletnu reviziju kompletnog mirovinskog sustava. To poprilično utopistično izvuči. Ne, nije, pazite. Mi cijelo vrijeme gradimo
gradimo našu budućnost na ispravkama nekih prethodnih grešaka čineći nove greške. Dakle, ovo što sad vlada radi i što je predložila promjene u plaćama za državne službenike i namještenike, to je trebalo već napraviti i prije, ne samo za njih, nego povećati ovu satnicu. Pazite, Hrvatska ima satnicu koja je u prosjeku 12 eura, naša susjedna Slovenija je 23 eura. Pa evo i susjedna Slovenija, kad ste već spomenuli, za 6. i 9. su umirovljenici najavili svoj prosvjed. Oni se doista aktivno bore za sva svoja prava. Evo, kolega je rekao i mi ćemo izaći i podržati prosvjed. Ne prosvjed da rušimo bilo koga, nego prosvjed protiv siromaštva. Mislimo da je to interes i vladajuće garniture. Protiv siromaštva, dakle ne protiv nekoga. I sad gledajte, posljedica ove niske satnice, cijene satnice ima kao posljedicu i manje uplata u mirovinski doprinos. Dakle, sve jedno za drugi vuče. A stvar novog načina izračuna mirovina i stvar cijene satnice rada je politička odluka. Dakle, vlada može predložiti sutra ujutro Hrvatskom saboru da donese odluku u ovom smislu kako god želi. I to možemo napraviti. Naravno, budemo li imali dovoljnu potporu naših birača, budite sigurni da ćemo mi to realizirati. I evo, pred sami kraj razgovora od 1.1. došlo je do izmjene instituta obiteljske mirovine, da kako hvale vrijedno, i to je bio jedan korak u borbi protiv siromaštva od strane vlade. Međutim, umirovljenici se mahom javljaju, evo i nama u redakciju, nisu zadovoljni sa tih 20%, 27% koliko dobiju uz svoju mirovinu. Mislite li da se i taj institut može promijeniti? Da se tu može bolje? Ne da može, nego i treba. Jer početna obećanja su se kretala između 50 i 60%. Niko nije spominjao 20%. Međutim, obzirom da je vlada pristala na prijedlog kolege Silvana Hrelje da se to implementira godinu dana prije od onoga što je obećano, išlo se sa 20%. Ja pretpostavljam i kad budemo u poziciji tražit ćemo da se radi obećanje i da se to vrati na razgovor između 50 i 60%, posebno jer i vlada u svom programu za 4-godišnji mandat kaže sama da je namjera da se prosječna mirovina unutar prosječne plaće bude negdje između 50 i 60%. Dakle, umjesto da se s onih 39 startnih približavamo tih 50-60%, mi se srozavamo na niže. Dakle, ništa što mi ne predlažemo nije kompatibilno sa ovim što je vlada zacrtala. Samo, naravno, uvažavamo i sve ove objektivne poteškoće koje je imala, ali mi smatramo da je konačno dostiglo vrijeme i da se trećini populacije, umirovljenici čine trećinu populacije u Republici Hrvatskoj, da se obrati pozornost jer umirovljenici traže samo jednu stvar, mirovinu dostatnu za život dostojan čovjeka. Ništa više. Apsolutno. I evo, za kraj nekakvu poruku, gospodine Grujiću, da pošaljete umirovljenicima. Nažalost, nismo uspjeli dotaknuti niz socijalnih problema koji se tiču starijih, ali evo, i to je nekako sustav koji uvijek kažu najviše šteka u ovoj zemlji. Pa bilo bi dobro da poruka ode umirovljenicima ovako udruženi i podržani od umirovljeničkih udruga. Brojimo negdje oko 400.000 članova. Brojimo preko 1000 ustrojstvenih oblika po cijeloj Republici Hrvatskoj i tako udruženi sa programom koji smo rekli minimalno 615 mirovinu, ukidanje penalizacije i ostalih ovih prijedloga, dolazimo do situacije da možemo računati uz podršku umirovljenika, da možemo biti među prvih 5-6 stranaka i ozbiljno možemo, ajde da kažem, mijenjati političku klimu prema umirovljenicima. Znači, na njima je da ovoga puta izađu, da nas prihvate, da izađu. Dobro, još nije predizborna kampanja, ne moramo ih pozivati. Šta sam htio reći? Ne da glasaju srcem, već razumom. Razumom. Jer nije bitno da li neko pripada SDP-u, HDZ-u, HSU ili bilo kojem drugom. Mi ovaj program radimo za sve umirovljenike Hrvatske, bez obzira na političku opciju, vjeru, naciju, rodnu pripadnost i bilo sve. Znači, za sve umirovljenike Hrvatske u interesu umirovljenika ova opcija radi. Evo ga, kaže, ne bismo voljeli da bude ono na kraju priče. Trudili ste se pa niste ušli u Sabor i niste imali priliku boriti se, da se ne bi reklo ono džaba ste krečili. Ali ako i uđete, očekuju vas bome teški zadaci. Ali evo, tu smo nekako svi da zajedno pokazujemo umirovljenicima da nisu ostavljeni, da nisu zaboravljeni, da prostora za poboljšanje njihovog životnog standarda i tekako ima. Vama hvala najljepša što ste bili gosti Studija 4. I da kako hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz HTV. Lijep pozdrav.